Općina Križ u sklopu programa obilježavanja Dana općine, a koji se inače obilježava 14. rujna, i ove godine treći put za redom organizirala manifestaciju Kotlovina Fest, natjecanje u spravljanju kotlovine. Naša zadaća je, znači, od svih ovih kotlovina i od svih ovih ekipa koje su se prijavile, pronaći, odnosno ocijeniti najbolje kotlovinu koja je najautentičnija onome što smo jeli prije. Na tu se manifestaciju ove godine prijavilo 15 ekipa, od kojih je svaka svom kotlovinskom receptu dala svoj pečat te svoje viđenje spravljanja kotlovine. Kod nas ide sve domaće, znači mesa 3 vrsta, svinjetina, piletina, kobase, domaća paprika, paradajz, gljive, eto tako, to u kratkim crtama, grah i krumpir. Spravljanje kotlovine i ove godine budno pratio višečlani žiri, u čijim je redovima bio i Domagoj Jakopović Ribafiš. Užasno se veselim, evo sad sam došao, cijelo ljeto sam u stvari po moru bio i najao sam se tih morskih plodova, školjaka, glavonožaca, svega živog, ali genetski, kak je moj tata iz Zagorja, ovaj miris već mi se uvukao u kožu i jedva čekam početi ocjenjivati. Ekipe su za spravljanje kotlovine ove godine imale nešto više od 2 sata, a u samu kotlovinu pripremili su i neki prigodni prilog. Osim u kotlovini, posjetitelji su istog dana mogli uživati i u duhu prošlosti, i to kroz oldtimere. Naime, Križ je tog dana posjetila karavana 20. tradicionalnog oldtimer relija. Momentalno je ovdje prisutno 90 i nešto, 93 vozila su, evo kao što vidite, obnovljenih, prekrasnih, divnih, zaboravljenih. To daje vjeru i nadu, osobito kad vidimo mlade da voze te stare limene ljubimce. Uz kotlovinu i oldtimere Križ je za vikend ugostio i bicikliste, koji su dio tog nedjeljnog predivnog dana proveli biciklirajući kriškim područjem. Imamo danas biciklijadu koja sad već postaje tradicionalno, treći put za redom, što nas iznimno veseli. Veliki je odaziv, možda je najveći do sada. Staza je 11 i jedno 200-300 metara, 11 km, jedno 200-300 metara, to nije nekakva udaljenost. Vozi se, pa bi rekli, Križ, Gornji Prnjavac, Donji Prnjavac, Konšćani i ponovo se vraćamo u Križ. Križ je svim tim manifestacijama započeo ovogodišnje obilježavanje Dana općine, koje će i sljedećih tjedana obilovati brojnim događanjima.